došli u moju kuhinju, danas ću praviti jaffa cake tortu. Za to su mi potrebni sljedeći sastojci. Iseckala sam jaffa keks. Izlomila sam keks po izboru. Treba mi petit keks, mlijeko, slatka pavlaka. Za glazuru će mi trebati čokolada, malo ulja i margarin. Sada ću umutiti slatku pavlaku. Ovo ću podijeliti na dva dela i umešat ću u lomljeni keks. Sada ću ovaj šlag podijeliti na dva dela i pomešat ću sa lomljenim keksima. Sada ću isto uraditi sa drugim keksom. Sada ću uzeti kalup koje sam stavila u foliju i ovaj keks da natopim u mlijeko i slagat ću ivicu kalupa. Evo, i sada ću prvo staviti u kalup smesu od običnog keksa, a preko toga ću staviti smesu sa jafom. Stavit ću kalup u frižider i se malo stegne i od gore ću preliti čokoladom. I sada ću staviti drugu smesu. Sada ću to staviti, odnosno kalup ću staviti u frižider jedno 10 minuta i nakon toga ću preliti čokoladom i nakon toga ću vratiti u frižider. Evo, čokolada se rastopila i sada ću preliti preko torte. Torte ću vratiti u frižider. Ovaj recept, kao i ostale moje recepte, možete pronaći na internet adresi www.bebinakuhinja.com i na Facebook stranici Bebina Kuhinja. Hvala što pratite moj kanal. Prijetno!